Slušate program Sveučilišta Sjever Koprivnica. Srdačan pozdrav, dragi slušatelji. Moje ime je Dorotea Kos, a vi slušate Radio Presedan. U ovoj emisiji, koja je nastala u okviru projekta Sveučilišta Sjever E-radio za drugu šansu, saznaćete detaljnije o radu probacijske službe, odnosno konkretno radu probacijskog ureda Bjelovar, koji je nadležan za područje Bjelovarsko-bilogorske i Koprivničko-križevačke županije, a kojeg je voditeljica gospođa Danijela Milčić. Gospođo Milčić, lijep pozdrav. Pozdrav i vama i svim vašim slušateljima. Hvala vam. Možete li ovako na početku odmah ispričati, predstaviti rad organizacije, sami ured, zaposlenike i vas osobno? Mogu, naravno. Ja sam po struci profesorica psihologije. U probaciji sam od kraja 2010. godine, nešto prije nego ostatak službenika u Hrvatskoj, jer sam se sporazumno premjestila za vrijeme ustrojavanja same službe prije otvaranja ureda. Ja sam vam prvo bila voditeljica probacijskog ureda Zagreb 1 od 2010. do 2016. godine, tako da imam to neko iskustvo vođenja velikog ureda. A onda sam se 2016. iz nekakvih obiteljskih razloga premjestila bliže mjestu stanovanja i postala voditeljica probacijskog ureda Bjelovar. Tako je, od 2016. do danas sam ovdje. Probacijski ured Bjelovar ima 6 službenika. Tu su upravni referent koji radi administrativne poslove, 4 probacijska službenika i ja kao voditeljica koja ujedno radim i poslove probacijskog službenika. Službenici su po strukama, što vjerujem da vas zanima, jel? 2 socijalna pedagoga, jedan psiholog, jedan politolog i ja sam, kao što sam vam rekla, psiholog. Znači, to su većinom, kao i u ostalim uredima, pomagačka zanimanja koja su educirana za savjetodavni rad sa ljudima, pa znači i počiniteljima kaznenih djela. Spomenuli ste sami već, probacijski ured Bjelovar je nadležan za Koprivničko-križevačku i Bjelovarsko-bilogorsku županiju. Međutim, ono što bih htjela naglasiti je da je od 1. travnja 2011. kada je ured otvoren, pa do kraja 2017. godine probacijski ured Bjelovar u radu imao i Virovitičko-podravsku županiju. Promjenom nadležnosti krajem 2017. ta je županija prešla u nadležnost probacijskog ureda Požega. Što se tiče broja predmeta s kojim ovaj ured trenutno radi, taj se broj uglavnom mijenja iz dana u dan, ali otprilike vam je to oko 210 predmeta trenutno. To vam je oko 50 predmeta po službeniku. Ono što bih htjela naglasiti je da se primjećuje velik pad broja predmeta od početka koronavirusa, početka pandemije. Tako da ja očekujem u stvari da će kroz nekako dogledno vrijeme, možda početkom sljedeće godine, taj broj predmeta vjerojatno porast. Jer nije logično da takav pad ima uporište u zakonskim promjenama nekakvim. Želite li možda predstaviti probacijske službenike detaljnije? Pa ono što ne bih željela nikako spominjati imena. Jer mi s obzirom na to da izvršavamo kaznene sankcije, radimo s počiniteljima kaznenih djela, uvijek idemo na neku zaštitu identiteta samog službenika. Htjela bih naglasiti da su to sve ljudi koji su godinama radili u sličnim poslovima. To su ljudi koji su uz svoju osnovnu fakultetsku naobrazbu imali niz edukacija i prije i za vrijeme rada u probacijskom uredu. Tako da evo, ja ih sve smatram vrlo visoko kvalificiranim za obavljanje probacijskih poslova. Koja je svrha rada ureda? Pa da vam sad ne govorim definicije iz kaznenog zakona. Svrha same probacije je u stvari humaniziranje nekakvih kaznenih sankcija i smanjenje
stigmatizacije osoba koje su počinitelji kaznenih djela, te njihova resocijalizacija i reintegracija u društvo. Ali nekakav krajnji cilj, laički rečeno, je zaštita zajednice od počinitelja kaznenih djela. Jer s time što smanjujemo nekakav ponovno počinjenje djela, znači pokušavamo prevenirati recidivizam, s tim utjecanjem na rizične faktore kako bi spriječili ih da ponovo počine kaznena djela, mi u principu radimo na tome da zaštitimo zajednicu, da zajednica bude sigurnija od samih počinitelja. Spomenuli ste broj predmeta oko kojeg se uvijek brojka otprilike vrti, to ste rekli 210 i da je to otprilike 50 predmeta po službeniku. Tako je. Znate li koliki dio predmeta otpada na pisanje rješenja o neizvršavanju probacijskih poslova? Malo vam je terminologija kriva, jer ono što ja ću vas objasnit ću vam, nema problema. Znači ovako, u svim tim poslovima koje mi izvršavamo odluke nekih drugih tijela. Znači, probacijska služba ne donosi odluku, nego provodi odluku u praksu. Prilikom, na primjer, možda je najlakše pričati na nekom primjeru određene podvrste predmeta. Kod radova za opće dobro, mi smo dužni, znači, pribaviti pristanak osobe na rad, organizirati i nadzirati izvršavanje tog rada za opće dobro. Prilikom izvršavanja, kada osoba ne surađuje, ne dolazi na rad, mi pokušavamo, prikupljajući informacije o razlozima nedolaska, razgovorom sa osuđenicima, razgovorom sa pravnim osobama gdje izvršavaju rad za opće dobro, utjecati na to da oni počnu izvršavati sankciju kako treba. Ali ako ne izvršavaju, onda pišemo izvješća o neizvršavanju nadležnom sudu. To su suci izvršenja županijskih sudova u većini tih predmeta, gdje onda oni donose eventualno odluku o opozivu, pa bi onda to bilo to rješenje koje vi spominjete. Znači, rješenje bude nekakav krajnji rezultat, ali ne piše ga probacija, nego ga piše sudac koji je za to nadležan. Baš smo razgovarali, nemamo nekakvu sad statistiku da vam mogu reći u postotak točno u koliko predmeta smo mi pisali izvješće o neizvršavanju. Ali radovi za opće dobro su predmeti u kojima se najčešće pišu izvješća o neizvršavanju. I složili smo se tu u uredu da bi to možda bilo negdje oko do 10% maksimalno predmeta. S tim da, kad naše izvješće ode na sud, sud provodi svoj postupak, poziva osuđenika u većini slučajeva i daje mu priliku da se opravda, jel, da mu da argumente zbog kojih nije izvršio sankciju, i onda sud odluči hoće li mu zamijeniti neizvršen rad sa kaznom zatvora ili će mu dati još jednu priliku. Većinom, znači u skoro 100% slučajeva, sud daje još jednu priliku osuđeniku koji se pojavi na samom ročištu, a većina dođe, jel? I to u stvari nama pomogne da oni, iako im mi objašnjavamo sve njihove obaveze, ali oni vjerojatno u kontaktu sa tom institucijom suda, većina njih se osvijesti i shvati da nema trećeg, da je ili zatvor ili rad za opće dobro, da je to njegov izbor, hoće li u zatvor ili će izvršiti rad, i onda više ili manje lagano izvrši rad za opće dobro na kraju. Ono što se povremeno događa, što nama nije drago, kada sud da puno šansi osuđenicima, jer mi stvarno prije izrade prvog izvješća o neizvršavanju napravimo sve što je u našoj moći da bi ta osoba izvršavala rad za opće dobro. Tako da mi u principu volimo najviše kada sud da jednu šansu, pa kad opet pišemo izvješće, da onda se taj rad za opće dobro i opozove. Takvih slučajeva bude nešto ispod 5%. Nije puno zamjena za zatvor. Većina, velika većina, izvrši rad za opće dobro. Više ili manje lagano. Spominjali smo evo i sudove sad. Možete nam možda detaljnije koji sudovi potpadaju pod vaš rad, pa onda i nastavno na to koji zatvori potpadaju pod vaš djelokrug rada.
Može, nema problema. Znači ovako, mi smo nadležni za sve počinitelje kaznenih djela uključene u probaciju koji imaju prebivalište ili boravište na području ove dvije županije o kojima smo govorili. Ali to znači da mi surađujemo u stvari sa svim sudovima i sa svim zatvorima u cijeloj Hrvatskoj, zato što će se ti počinitelji vratiti jednom kad izađu u svoje mjesto stanovanja većinom. Najužu suradnju, nekakvi naši zatvori i naši sudovi, da tako kažemo pod navodnicima, su Županijski sud u Bjelovaru, Općinski sud u Bjelovaru, Općinski sud u Koprivnici i Županijski sud u Varaždinu, zato što je on nadležan za ovaj koprivnički dio. Što se zatvora tiče, zatvor u Bjelovaru nam je jedan od najvažnijih suradnika i s njima usko surađujemo na razne načine. I u izvršavanju tih poslova onda najčešće to budu zatvorenici iz zatvora u Bjelovaru, ali ne isključivo. Možda da detaljnije nam opišete tu suradnju. Njih imam jako potrebu pohvaliti, jer je zatvor u Bjelovaru od izrazite važnosti za probacijski ured Bjelovar od samog početka. Daću vam točno primjer. Čišćenje probacijskog ureda Bjelovar, recimo, je bilo organizirano sa zatvorenicima zatvora u Bjelovaru. Kad su nam potrebni neki popravci, odmah se javimo upravitelju i zamolimo ga da to organizira, pa jednako tako opet to pomoću zatvora u Bjelovaru rješavamo. Naravno, zatvorenici koji, njima je to dio, znači, izdržavanja kazne, neki rade i onda neki mogu izvršavati takve poslove i za to dobiju plaću, naravno. Što se tiče izvršavanja probacijskih poslova, ja ću vam dati jedan primjer, recimo, koji je baš pokazuje koliko je važno da probacija i zatvori surađuju. Mi smo imali jedan rad za opće dobro, čovjeka tu poznatog bjelovarskoj javnosti, koji je dosta onako bio na glasu kao opasan. On je dobio rad za opće dobro, a kriminalizirana osoba je imao je svakakvih kažnjavanja prije. I on se jednostavno nije javljao nama na pozive. Tako da je kroz vrijeme sudac nije mogao ništa drugo nego zamijeniti rad za opće dobro za zatvor. I on je bio na izdržavanju zatvorske kazne u zatvoru u Bjelovaru. Mi smo u međuvremenu dobili još jedan rad za opće dobro. E sad, uvidom u naš zajednički informacijski sustav znali smo da je osoba na izdržavanju zatvorske kazne i znali smo gdje je na izdržavanju kazne, pa smo onda sa djelatnicima zatvora organizirali odlazak probacijskog službenika na razgovor sa zatvorenikom, gdje mu je probacijska službenica, znači dok je još bio u zatvoru, objasnila kako je došlo do zamjene prvog rada za opće dobro zatvorom i ako želi spriječiti da mu se to ponovo desi sa drugim predmetom rada za opće dobro, da se treba po izlasku na slobodu javiti probacijskom službeniku. Objasnila mu je kako ide izvršavanje rada za opće dobro. I taj čovjek kad je izašao na slobodu, znači on se javio odmah sam, izvršio rad za opće dobro bez ikakvih problema, sve svoje obaveze izvršavao redovito, javljao se probacijskoj službenici. Znači, evo, to je primjer kako suradnja zatvorskog i probacijskog sustava može doprinijeti izvršavanju, kvalitetnom izvršavanju neke sankcije. Jel mislite, s obzirom evo na ovaj primjer koji ste nam sad ispričali, jel mislite da možda u trenutku još kada su ljudi u zatvoru, da nisu dovoljno upoznati o situaciji kad izađu van, dakle o samom radu probacijskog ureda, da možda nisu na vrijeme ili dovoljno upoznati s tim? Pa definitivno nisu. Znači, općenito, probacijska služba u Hrvatskoj postoji nekakvih 10 godina. Mi se trudimo informacije svim relevantnim dionicima u zajednici proširiti na način da svi znaju šta je probacija, s kim radi i na koji način s probacijom mogu komunicirati. Ali
počinitelji među sobom dijele neke informacije koje djelomično su točne, a djelomično su dezinformacije. I onda se uplaše nekih stvari, neke stvari krivo razumiju, krivo im prenesu. I upravo na tom tragu jedan pilot projekt koji je u tijeku i u koji su uključeni zatvor u Bjelovaru i probacijski ured Bjelovar, koji upravo radi na tome da osobe koje su podnijele nekakav zahtjev za uvjetni otpust pripremi na to koje će obaveze, ukoliko im se uvjetni otpust odobri, imati u probaciji. I onda se održavaju nekakvi zajednički razgovori djelatnice tretmana zatvora, probacijske službenice i tog u tom trenutku zatvorenika, gdje on onda bude upoznat sa svim na što pristaje kad kaže da ja želim uvjetni otpust. Jer nam se događalo da ljudi kad izađu iz zatvora, kad shvate da moraju se javljati nekakvom određenom dinamikom u probacijski ured, pa žive daleko od Bjelovara, pa to znači im nekakve troškove, pa to znači nekakvo vrijeme koje moraju u to uložiti, budu u otporu i nije mi se jednom dogodilo da su znali reći da sam to znao, točno bi radije bio u zatvoru do kraja svoje kazne nego sad na slobodi. To je pretjerivanje, ali to pokušavamo prevenirati kroz ovaj pilot projekt koji sam vam spomenula. Dragi slušatelji, pozivam vas da nam se pridružite u slušanju nastavka ovog zanimljivog intervjua. Srdačan pozdrav i do slušanja. University North, Koprivnica. You're listening radio program of University North. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.